Snage poduzele jutros vojno-redarstvene mjere za oslobođenje okupiranih područja Knina, Gračaca, Lapca, Korenice, Slunja, Gline, Dvora i Petrinje, te njihovo vraćanje u ustavnopravni poredak Republike Hrvatske. U hotelu Intercontinental u Zagrebu održana je konferencija za novinare Informativnog stožera Političke uprave Ministarstva obrane, na početku koje se prisutnim novinarima obratio general bojnik Ivan Tolj. On ih je posjetio s pismom predsjednika Tuđmana upućenom hrvatskim građanima srpske nacionalnosti i istaknuo da je tamo naveden razlog zbog kojeg je vojsci i policiji zapovjeđeno da na sjevernom i južnom sektoru uvede državnopravni ustavni poredak Republike Hrvatske i da hrvatske snage izbiju na međunarodno priznate granice. General Tolj posebno je naglasio kako je svakom zapovjedniku vojske i policije zapovjeđeno da u ovoj operaciji osobito treba paziti na civilno pučanstvo kako bi ono tijekom djelovanja vojske i policije bilo sigurno. U nastavku je general Tolj novinare upoznao s trenutačnim vojnim stanjem na terenu. Dopustite mi da vam u kratkim crtama kažem stanje današnjega dana. Dakle, legitimnom, vrlo odlučnom i energičnom akcijom hrvatska vojska i hrvatsko redarstvo probile su prve crte neprijatelja na 30 taktičkih pravaca. Dakle, u pojasevima odgovornosti svih zbornih područja. Dakle, Bjelovar, Zagreb, Karlovac, Gospić, Split. Zrakoplovstvom, djelovanjem hrvatskog zrakoplovstva, uništeno je radio relejno čvorište Ćelovac i zapovjedna mjesta jednoga korpusa jedne brigade. To se je dogodilo u prijepodnevnim satima. Dubina prodora hrvatskih oružanih snaga je između 5 i 15 km na liniju, dakle, pobunjeničkih i terorističkih pripadnika. Pošto se radi o njihovoj najjačoj obrani na koju smo mi računali i znali smo da u ovoj akciji nema nikakvog faktora iznenađenja, koje je potpomognuto njihovim topničko-raketnim sustavima koji su stalno i uporno prijetili hrvatskim gradovima, oni su potpuno isprekidani i destabilizirani. Prisiljeni su svugdje na svim tim razbjenim crtama uvoditi pričuvu. Dakle, prvi dan ove operacije odvija se sukladno planu. Samo da vam kažem da po našim informacijama kojima raspolažemo iz neprijateljskog stroja izbačeno je 760 vojnika, dočasnika i časnika takozvane vojske Krajine. Takozvane Krajine. Paravojne vlasti i paravojne vojne formacije, dakle civilne vlasti, paracivilne vlasti i paravojne formacije su u totalnoj panici. Zarobljena su velika bojna sredstva, vojno-tehnička oprema, velike količine streljiva. U ovim trenucima mogu vam reći da je Sveti Rok u rukama hrvatskih snaga i da je konačno nakon 4-godišnjeg ropstva potpuno oslobođen. Tom prilikom zarobljeno je 5 tenkova, ogromna količina streljiva. Ostali gradovi na okupiranim hrvatskim državnim područjima nalaze se u poluokruženju ili potpunom okruženju. Pitanje je samo trenutaka kada će Petrinja također biti oslobođena. Da ne spominjemo i ova ostala mjesta. Knin, dakle centar i središte pobune, 4-godišnje pobune na hrvatskom državnom prostoru, također je u okruženju i naše se postrojbe nalaze nekoliko kilometara
pred Kninom. Želim samo još naglasiti da srpska pobunjenička propaganda danas je inzistirala na tome da su hrvatske oružane snage djelovale po civilnim ciljevima, što uopće nije točno. Čak i njihov zapovjednik Mrkšić tvrdi da je pogođena vojarna u središtu Knina koja se nalazi u Petrinji. Dakle, ako su veze, dakle relejno čvorište Čelava, civilni objekti, onda doista prihvaćamo takvu optužbu. Osim toga, hrvatske oružane snage potpuno su svjesne zadaće koja je pred njih stavljena i znamo da svaka raketa, svaki metak je ispaljen na našu zemlju i nama nije ni do kakvih rušenja, ni do kakvih ubijanja civila, tim više što je naš vrhovnik i predsjednik Republike Hrvatske zamolio i zatražio od svih pobunjenika, dakle većina ih je ipak zavedena, da polože oružje, da ostanu u svojim kućama, da prihvate aboliciju i sva ona prava koja im nudi Hrvatska država po svome Ustavu i Ustavnom zakonu koji je donešen u Saboru Republike Hrvatske o nacionalnim manjinama. Mislim da je to Hrvatske vojske i redarstvenih snaga u razdoblju od 10 do 18 sati doznali smo kao i dosad na večerašnjoj konferenciji za novinare, što ju je u Zagrebu održao načelnik političke uprave Ministarstva obrane, general bojnik Ivan Tolj. U nastavku borbenih djelovanja Hrvatske oružane snage oslobodile su Kostajnicu, a Glina je samo što nije predoslobođeno. 21. korpus srpskih pobunjenika sastavljen ne samo od pobunjenika iz takozvane doista već sada bivše krajine, već iz Bosne i Hercegovine i Srbije, pokušavaju neorganizirane proboje ne bili izašli iz okruženja u kojem se nalazimo. Dakle, želim vam saopćiti u ovom kasnom poslijepodnevlju da je Hrvatska oružana snaga sastavljena od Hrvatske vojske i Hrvatskog redarstva zapravo operativno taktički završila svoj posao. Želim konstatirati jednu političku činjenicu. Političku zato što ima i vojničko značenje. A to je da takozvane krajine više nema. Sjevernog i južnog sektora više nema. Vojnički, ponavljam, ostaci postrojbi koje su, za vašu informaciju, u odnosu na operaciju Bljesak, mnogi su od vas pratili tu operaciju, teritorijalno oslobođeno je 10 puta više teritorija. Mi očekujemo da bismo tijekom sutrašnjeg dana, negdje u ovo doba ili nešto kasnije, najkasnije preko sutra, obavili zadaću koja je pred nas stavljena, a zadaća koja je stavljena pred Hrvatsku vojsku i redarstvene snage bila je da se oslobode okupirana područja i integriraju u pravni i državni sustav Republike Hrvatske. Nakon ovakvih vojnih uspjeha sve je promijenjeno i situacija u Bihaću je puno sigurnija i bolja. Mogu vam gotovo sa sigurnošću reći da Bihać više ne može pasti i da neće biti nikakav velikosrpski zalogaj, ma kako oni varali Fikreta Abdića i tako dalje, međutim muslimanski i hrvatski narod ne mogu.
Hrvatske vojno-redarstvene snage danas su pobjednički završile operaciju Oluja za oslobađanje okupiranih krajeva naše domovine. Tu vijest večeras u 18 sati i 30 minuta obznanio je hrvatskoj i svjetskoj javnosti ministar obrane Republike Hrvatske Gojko Šušak. Da na ovim prostorima u zadnje 4 godine okupacije hrvatska vlada, hrvatsko vrhovništvo pod vodstvom predsjednika Tuđmana je pokušala sve u suradnji sa međunarodnom zajednicom, Europskom unijom, Ujedinjenim narodima i svim drugim relevantnim činjenicama koji su bili zainteresirani za ove prostore, pokušati mirnim putem reintegrirati okupirana područja Republike Hrvatske u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Mi smo uistinu i pred svojim narodom doživjeli nebrojena poniženja, ali smo u interesu spašavanja ljudskih života, izbjegavanja žrtve, pokušali učiniti sve da pregovorima, posredovanja međunarodne zajednice u okviru mandata UNPROFOR-a prije, UNPRO-a sada dođemo do mirne reintegracije. Ja vjerujem, duboko vjerujem da se nije dogodila situacija oko Bihaća da bi još uvijek ta nastojanja bila u istom smjeru. Međutim, vi ste svjesni, oni koji pogledaju na karti, da i strateški i geopolitički Hrvatska nije mogla dozvoliti da se takozvana Republika Srpska i takozvana Republika Srpska krajina uvežu tako da je onda 10 puta teže osloboditi hrvatski prostor. Mi smo u ove 4 godine pod uvjetima onakvima kako smo mogli, pod embargom i ekonomskoj situaciji u kojoj se Hrvatska nalazila, pokušali stvoriti vojnu silu koja će uspjeti ili biti u stanju u danom trenutku kada to procijeni hrvatsko vrhovništvo i na zapovjed predsjednika Republike završiti svoj zadatak. Ta odluka je pala prije 10 dana kad više padom Srebrenice, padom Žepe mi nismo mogli priuštiti sebi da se dogodi ista situacija u Bihaću. Mi smo imali nekoliko dana na pripremu, reportirali smo vrhovnom zapovjedniku da smo mi to u stanju napraviti i on je donio odluku i potpisao zapovjed. Mi smo krenuli u 4. ujutro 5 sati i mogu se zadovoljstvo konstatirati danas što se tiče vojnih operacija u bivšim sektorima sjever i jug. Vojne operacije su završene. Ustavno-pravni poredak i kontrola hrvatskog teritorija na ta dva prostora danas u 6 sati je u potpunosti. Mi baš u ovom trenutku u Topuskom negdje između 5 i 6 tisuća pobunjenika se predaje, ali borbe kao takve se više ne vode. Može biti još policijskih akcija, ali vojna akcija kao takva je završila. Znači 84 sata hrvatska vojska uz pomoć i uz pratnju hrvatske policije je uspjela ostvariti svoj zadatak. Možete nam reći nešto o broju žrtava u ovoj kampanji? Koliko ima ranjenih ili mrtvih na obje strane? Koliko civila je ranjeno i ubijeno? Mi još za sad nemamo provjerene informacije koliko je žrtava na drugoj strani. Imamo do 4 sata danas provjerene informacije koliko je žrtava na hrvatskoj strani. 118 mrtvih, 620 ranjenih. If they're going to shell Dubrovnik again. Budu ponovno granatirali Dubrovnik, da li ćete vi reagirati, odgovoriti na to ili ćete se samo služiti Ujedinjenim narodima? They continue to shell Dubrovnik. Nastave granatirati Dubrovnik. Ne znam koje će biti ime operacije, ponovit će se nešto poput Bljeska ili Oluje.